Da li ću ti hrvatski sine, ti hrvatski sine, oj da li ću ti hrvatski sine. Ti si ponos cile domovine, cile domovine, ti si ponos cile domovine. Kad igraju naši dečki slavni, naši dečki slavni, kad igraju naši dečki slavni, propivaće i ptica na grani, i ptica na grani, propivaće i ptica na grani. Zato pivaj ovu pismu našu, ovu pismu našu, zato pivaj ovu pismu našu. Za vatrene i za lijepu našu, i za lijepu našu, za vatrene i za lijepu našu. Za vatrene i za lijepu našu. Trebali smo njih poslati tamo u publiku da navijaju za naše danas i cijelo ovo vrijeme, a mi ćemo zajedno s njima danas pjevati i uživati u društvu naših starih znanaca iz muške pjevačke skupine Vukšićki Bečari iz Vukšića. Pa pozdrav, dragi momci i prijatelji, jer oni već su nekoliko puta bili kod nas. Uglavnom su svi Tokići, ali ima i nekih drugih među njima. Ali tu su i članovi Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Marko iz Vionice, točnije iz Čitluka iz Hercegovine. S nama su ovdje na poziciji za razgovor gospodin Blaž Šegota, predsjednik muške pjevačke skupine Vukšićki Bečari. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Damir Mandarić, predsjednik Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Marko Vionica. Dobro jutro i vama i dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu. Evo, spojili ste se jedni i drugi. Je li to znak da ste i prije već surađivali zajedno? Upravo tako, gospodine Mirko, 2018. prvi nastup Bečara na smotri folklora u Sinjskoj krajini u mistu Tijarica. Tu smo prvi put našu braću, mogu reći, susreli i odigrali smo ono treće poluvrime kad se ugase svitla i sve, najzadnji Onda iđemo. čitaju se knjige, jel? I tako drugi nastup je bio naša braća su nas tada pozvala na svoju međunarodnu smotru Vionica 2018. što smo mi sa oduševljenjem prihvatili i, hvala Bogu, odazvali se. I nismo ostali nek 3 dana tamo. Samo 3 dana bilo. I tako naše prijateljstvo, razgovor, trebljavamo se po zapadnoj Hercegovini, po Dalmaciji, bili smo i na Lijepoj našoj, mogu reći, 2 ili 3 puta, ispravit će me Damir, i bili smo u kraljevskom gradu Jajcu i tako. I odlučili smo to i crkveno, naše prijateljstvo, da pred Bogom kažemo da smo braća. I upravo tako, 12. svibnja 2019. u crkvi Svete Kate u Vukšiću smo to i napravili. Uz nazočnost mnogih djelatnika Hrvatske radiotelevizije. Dakle, službeno je. Da. Gospodine Mandariću, predstavite nam ukratko mjesto iz kojega dolazite. Pa, još jednom lijep pozdrav vama, svima u studiju i svim gledateljima Hrvatske televizije. Mjesto Vionica, znači to je općina Čitluk u Brotnju, južnije od Mostara, a inače između Vionice od sjevera je Čitluk, a južnije je Međugorje. Znači mi smo i župa Međugorje. Naše selo broji nekih 350 stanovnika, nije veliko, ali ima... A koliko ima članova u društvu? Pa sad blizu 100, ali ne sve iz našeg sela, znači iz okolnih sela, iz Brotnje. A koliko dugo društvo postoji?
A društvo je osnovano 2011. godine, znači evo sad, početkom godine, slavimo 12. rođendan. Sveti Marko, crkva je u selu. Sveti Marko, crkva u selu, da, to je ta poveznica, da potome smo dali ime. Koliko je sekcija u društvu? Sekcija ima 5, znači od male skupine, srednje, odrasle, imamo orkestar, imamo žensku pjevačku skupinu, mušku pjevačku skupinu. Ali Ima i mladi? Mladi, jako puno. Jako puno Jer moji mladi. pjevači, svi su mladi, Rosa. Jako puno mladi. Uglavnom, izvorno pjevanje radimo i imamo jako dobre voditelje, tako da smo se na to bazirali. Hvala lijepa što ste rekli da smo dobri voditelji. Da. Dobro, gospodine Šegota, velim, već smo vas ugošćavali u našoj emisiji i uvijek se iznenadimo kako sa entuzijazmom dođete do nas. Kakvi ste što se proba tiče i nastupa, jer imate dovoljno članova? Pa imamo. Nisu svi iz Vukšića, Ma naravno. nisu iz Vukšića, moram to reći, ne znam koliko sam puta ponovio, znači u Vukšiću... Ima ih Bile Vlake jedan. Iz Bile Vlake? Nema. A onda ništa. Nema Bile Vlača. Crljenika? Crljenika ima. I onda smo se bazirali naše pisme tradicije, kulturne baštine Bukovica i Ravnih Kotara. Znači, ne moraju a priori biti svi iz Vukšića, nego isto što je Brodnjo, tako i Bukovica i Ravnih Kotara. A vi to, Mirko, znate jako dobro, Kija. Ali što se tiče mlađih članova, pa imamo jednog najmlađeg člana, moram ga spomenuti, mali Filip naš, Bralić iz Bibinja. Moram spomenuti njegova strica, pivač je Tomislav Bralić. Nisam čuo. Da, i Nikidan, to sam čuo u Bibinjan, znači da ajde mali Filipe pivac sa Tomicom u Bibinjan, znači. Veli, a baba veli, a bili ti Filipe, veli, piva sa Bećarin? O, baba bi. Super. Evo, prije nego što čujemo drugu pjesmu, samo da kažemo, evo, kratko, imate nosač zvuka, vi, naši gosti iz Vionice. Da, 2018. godine, znači snimili smo jedan nosač zvuka pod nazivom Volim Brotnjo. U pripremi je drugi. Mislim da početkom sljedeće godine će biti gotov. Evo ima i pjesma Dobro jutro, ali Dobro jutro selo moje. Da, dobro jutro selo moje, a mi ćemo sada čuti Hercegovac i Brodnjak. Ajde. Brotnjo, brotnjo moje, dok ti me traje. Brotnjo, brotnjo moje, dok ti me traje. Čuvat ćemo tvoje običaje. Čuvat ćemo tvoje običaje. Pjevaj, brate, pjevat je milina, pjevat. Kad se sjetim svoje male gare, svoje male i bročanske drvene vukale. Lipo li je sada u mom kraju? Lipo li je sada u mom kraju? Kad masline naše procvitaju, kad masline naše procvitaju. Stelebita kad zapuše bura,
viši pula, nako vino zamiriše mora. Još se čuje starinska besida, još se čuje starinska besida. Što je priča moj čača i dida, što je priča moj čača i dida. U ovi pušikovi stari, pušikovi stari, di pivaju vukšički bečari, di pivaju vukšički bečari. Opa, to je to bilo moćno, treslo se sve ovdje u našem studiju, a sada smo Kako došli... će tek sada biti moćno? Sada je moćno pogledom, mirisom i svim ostalim osjetilima koje ćemo uživati, jer ja se nalazim uz mlade dame iz Vionice, iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Marko. Tu je gospođa Marija Primorac, koja je zamjenica predsjednika, je li tako, predsjednice? Dobro jutro. Dobro jutro. I Jelena i Lucija. Dobro jutro, djevojke. Dobro jutro. Dobro jutro. Odlično. Ajmo mi prvo objasniti vaše nošnje. Odite, djevojke, malo samo ovako tu da vam se nošnica bolje vidi, cijela, a Marija će mi objasniti što je karakteristično za nošnju brotnja. Pa evo, cure imaju na sebi opanke, čarape, haljina, pregača, pafte, nakit i marama je na njima i džokat, prsluk u Jelene. Što ima i džokat? jačerma, ovaj prsluk, to zovemo džok. I jačerma u Lucije. Pola nisam razumio, ali jačerma i džoka, ali dobro, lijepo to Naučit ćemo i mi svašta. Naučit ćemo, da, djevojke, evo ga, u tradicionalnoj nošnji za brotnju, ali tako i vi Brotnja, da. imate. Dobro, predstavi sad ti momčiće ove male pored sebe. Sa mnom su ovdje iz Vukšičkih bečara gospodin Špiro Bura, Željko Gladović i Mario Tokić. Još jednom lijep pozdrav svima. Mi ćemo malo porazgovarati o pršutu, vinu i maslinovom ulju. Zanimljivo. Da, ali ajde, prvo ću tebi dati Ajde, riječ. dobro. Dakle, ovako, što ste nam vi donijeli? Evo mi smo vam donijeli ovako malo tradicionalnih hercegovačkih jela koji su jeli naši stari i na kojima su odrasli. Pa evo imamo ovdje raštiku. Raštika Raštika sa suhim mesom. To je kaštradina ili to je janjetina ili je govedina, teletina, nešto? Svinjetina. Svinjetina. Dobro, onda svinjetina. Nisi evo. pogodio. Nisam. Pa neka svinjetina. Ovo je ovdje kalja, Kalja. isto sa suhim mesom. Dobro. Naši tradicionalni uštipci, bez kojih ne može nikakva proslava, rođendan i vjenčanja, bilo što proći bez uštipaka. Aha. Jedu se sa suhim mesom, kajmak i tradicionalnim našim sirom iz mijeha iz mješne. Iz mješne ili višne? Mišne. A što je ovo? Evo ovo su, mi kažemo pušci. Pušci? Pušci, to od kruha se pravi kad ostane... Je li punjeno s nečim? Ne, samo tijesto i peče se. Ovo je mladi sir, kupus kiseli, pole krompire, pura s lučnicom. Što je čufter? Čupter. Brotnjo je poznato po vinogradarstvu, je najveće vinogorje u Bosni i Hercegovini, ima tisućljetnu tradiciju i ovo su proizvodi, žilavka i blatna koje su među najkvalitetnijima u svijetu. To je pogača ispod sača. A čupter, da se vratimo na čupter, čupter pravimo od mošta. A ovo je čupter? Kad se trga, da, imamo od crnog i bijelog vina, od žilavke i blatine. To je desert, je li tako? Da. To su Haribo bomboni naše. Dobro. Mislila sam da ćeš i kušati prije nego što si vratio. Neću, ja sam pristojan. Ali osvrnimo se sada malo, gospodine Bura, na ovaj pršut. To je autohtoni domaći dalmatinski pršut iz Vukšića od našoga predsjednika Blaža Šegote. Njegov proizvod domaći. A ovo je domaće masline, isto od autohtonih maslina, oblica i krvavica. Smokve. Pazi, kod njih rade od krvavica maslinovo ulje. Smokve, bajemi, orahi. Orasi. Dunje, vino od našoga dopredsjednika Zorana Nakića, domaće vino, to je, niste prvi put ga pili, to bogata ponuda u svakom slučaju. Rakija, Travari, ne mogu do kraja. Glavno da znamo o čemu se radi.
Morat ćemo vrijeme je... se odjaviti, dragi. Da, vrijeme je da zahvalimo vama, dragi naši gledatelji. Eto, sve autotono Bogato, domaće. sve su to naši Crno gledatelji vino putem također kamere mogli od vidjeti. našega Mile. Eto, hvala vam lijepa. Vrijeme je za još jednu Mile izvedbu. Bakva za domaće crno vino. Neće Eto. prestati tako brzo da mi krene. Pozdrav Vama svima. hvala što ste bili I uz Mirko, nas. tebi posebno. Ugodan vikend želimo i naravno da budete uz Dobro jutro Hrvatska u ponedjeljak od 6:30. 6:45, ja bih čak rekao. 6:45 može. Nema veze. Spremni za kavu u Sad nas nećete 6:30. vidjeti, jedna lijepa božićna pjesma. Svi zajedno ćemo zapjevati za kraj današnje emisije. Navijajmo za Hrvatsku Tako i je. uživajte u vikendu.